ali prije svakog drugog podviga i truda hoću da u sebi duboko razviješ, čuvaš i imaš neprestano sjećanje na Boga i na sva njegova neizreciva dobročinstva. Bivajući svjestan da ćeš za neprijatelja na tom putu spasenja imati tajnu, mističnu silu zaborava, zlog zaborava, koji će đavo neprestano da te kuša, da ti odvlači pažnju, da nabacuje mnogo toga. Evo, krećući se ka vama iz Crne Gore i po blagoslovu, ali ipak napustivši manastirski ambijent i ritam, bili smo izloženi mnogim zračenjima. S aerodroma na aerodrom, to je zona visoke koncentracije duha ovoga svijeta, ali bez nekog kompleksa, ne jašući na magarcima i ne veslajući veslima ka vama, koristimo te mogućnosti osvanjujući se na onoga koji je u nama i koji je jači od ovoga svijeta, ali opet i sagledavajući koliko je tih zračenja danas aktivirano, koliko tih medijumskih kanala, da je zaista čuvati sjećanje na živoga Boga i jedinoga našeg Spasitelja postalo ozbiljan podvig. U mjeri ispovjedništva, bukvalno i mučeništva. Koliko se tu energiju ulaže, da se sve to snimi, da se taj važni život odglumi, da se lažima podupre. I onda čovjek vidi da postoji jedna platforma, nazovimo je tako, a to je zapravo ono što crkva vrlo sažeto naziva svijetu. Vi ste čuli kad kaže svijet. Ne bi bilo loše se to pojasni na nekom sabranju, nego se od prisutnih obratio, ne znajući šta se podrazumijeva pod pojmom svijet. Pa kaže, pa nećemo valjda svi u manastir, ne. Svijet je sveukupnost onih strasti, koncentracija, laži i grijeha, koja ima za svog, da kažemo, glavno komandujućeg vožda ili kneza duha, ili kneza ovoga svijeta i vijeka. To je isti onaj koji spao iz anđelske strukture, pao na zemlju kao munja, kako kaže Gospod, i izazvao, obratite pažnju, ovo je vrlo važno, i izazvao svojim padom jednu eksploziju, koja se eksplozivno razvijava u mnogim pravcima koje mi nazivamo civilizacijama. Svim onim koje nisu hrišćanske, Bogom blagoslovene i crkvom provjerene i Hristom vozglavljene. To su sve manifestacije tog duha. Pritom, nije to mali potencijal, pa jedan čovjek može u jadu da zabavi milione ljudi, jedan čovjek, sa svojim energetskim kapacitetima. A kamo li jedan od anđela koji je bio u samom vrhu anđelske strukture, jedan od prvo anđela, ne treba svakako precjenjivati, jer ipak je on pao, vlast mu je potpuno ograničena Božjom voljom i Božjim promislom, ali ga ne treba ni podcjenjivati, jer je puno zlobe i računa na našu slobodu i na našu gordost koja nije poslušna volji Božjoj.
i tu traži i nerijetko nalazi mjesta za sebe. I tu se čovjek sa njim sjedinjuje, sa njim sjedinivši se od Boga, od pada, od života se odvajajući. Zato je jako bitno da to negdje imamo u vidu i da su te energije tu, oko nas, to je svijet. Kad kažemo svijet, mi mislimo na tu zonu. To je ta, da kažemo, unija grijeha. Tu su svi ujedinjeni, tu nema naši i njihovi. Ako smo u grijehu, to je jedno ozbiljno jedinstvo, ozbiljna unija. Iako se u tim unijama ljudi nekad, da bi zabluda bila još dublja, prepiru i bore za određena prava, teritorije, napadaju jedni druge, osvajaju, neki pobjeđuju pa gube, gubitnici ustaju pa pobjeđuju do jučerašnje pobjednike, ali bilo kako bilo, što kaže vladika Nikolaj, smrt sve to jednači. Tu nijednoga pobjednika nema. Sem onoga koji je došao i donio pobjedu. Jedini koji je ne odnosi, nego donosi svima nama, ostavlja da je imamo kao dar i da se njome oslobađamo od vlasti grijeha, smrti i đavola. To je ta paklena trijada, kako je oci nazivali. Ako toga nismo svjesni, poželjno je da se što prije osvijestimo, jer imamo i ograničeno vrijeme za pokajanje, to jest oslobađanje tih okova, i ako na onaj svijet odemo okovani, tamo nas više niko oslobađati neće. Jer ako za vremen tu slobodu nismo udahnuli, kako ćemo je onda u vječnosti, tada već nespremni? To su ona zatvorena vrata o kojima Gospod govori da treba za vremena, za života, za dah